Udruga u zdravstvu kao odgovorna administracija željeli smo se i mi promptno očitovati na isto i komentirati neke potpune istine, neke djelomične istine, a neke neistine. Želim reći da nam je svima u interesu borba za vlastita prava i razumijem sve liječničke udruge, udruge medicinskih sestara, isto tako sindikate, što se bore za materijalna prava, ali više od toga svojih članova. Međutim, na početku ću reći da je naš zadatak zdravstvene administracije borba za prava pacijenata. Dakle, mi dok smo tu, nećemo odustati od naše borbe za prava pacijenata. Naravno da se najveći broj elemenata i utemeljenja, ta dva nastojanja moraju preklopiti i upravo tome težimo. Stoga, dozvolite da vam se sada očitujem na par elemenata koji su spomenuti. Kao prvo, ova administracija je preuzela obavezu dogovorenu na sastanku udruga sa premijerom o potrebi rješavanja pitanja takozvanih robovlasničkih ugovora. I sa veseljem i radošću vam mogu reći da od trenutka kada se usvoji nove izmjene i dopune Zakona o zdravstvenoj zaštiti, što je u završenoj fazi, možemo reći da robovlasnički ugovori odlaze u povijest. Iz razloga što dosadašnje penalizacije onih liječnika koji napuštaju zdravstvenu uslugu, ustanovu koja ih je financirala i koji su dužni odrediti određeni broj godina rada, a taj broj je 5 godina, dakle koliko traje specijalizacija, u buduće neće plaćati penalizaciju. Plaćati će samo ono što su se i sami usuglasili, realni trošak usluga edukacije. Stoga, izmjenama i dopunama Zakona o zdravstvenoj zaštiti biti će naloženo da sve zdravstvene ustanove potpišu sa svojim djelatnicima anekse ugovora koji će regulirati ovo što sam vam rekao. Prema tome, to je veliki korak na putu da takve ugovore pošaljemo u povijest. Međutim, naš zadatak kao odgovorne administracije je zadržati naše liječnike u Hrvatskoj. Zadržati ih u onim sredinama koje nisu toliko aktualne i toliko privlačne. Odgovor na taj veliki izazov koji je pred nama potražit ćemo upravo izmjenama i dopunama zakona, odnosno utemeljenjem zakona o radnom pravnom statusu liječnika, koji se, prema dogovoru sa premijerom, ne može baviti materijalnim pravima, niti visinom osnovice za rad liječnika, jer je to predmet i substrat novog zakona o plaćama u javnim i državnim službama, ali se može baviti nizom drugih elemenata koji definiraju rad liječnika, poput prekovremenog rada, dežurstava, poput rada u onim područjima koje nisu privlačna i upravo smo mišljenja i na tragu rješenja da ne penaliziramo naše dosadašnje specijalizante, nego ih suportiramo, nego ih nagradimo, bonificiramo za vrijednost, odnosno za ostanak u radnoj svojoj sredini, odnosno u zdravstvenoj ustanovi. To je pravac našeg kretanja. Dakle, šaljemo robovlasničke ugovore u povijest, otklanjamo se od penalizacije, a priklanjamo se bonifikaciji, odnosno nagrađivanju onih djelatnika koji ostanu u svojim zdravstvenim ustanovama i odrade svoj dug državi koja ih je specijalizirala i koja im je omogućila napredovanje. Dakle, to je ono što smatramo da je zdravo logično, to je ono što će svakako polučiti da zdravstveni djelatnici ostaju u sredinama koje su manje atraktivne, a upravo zato da bi liječili naše građane, što nam je primarni cilj. Stoga, ponoviti ću, u izmjenama i dopunama Zakona o zdravstvenoj zaštiti uvodimo obavezne anekse svih ranijih ugovora koji su aktivni i to kod onih kod kojih je specijalizacija u tijeku, ali isto tako i kod onih kod kojih je specijalizacija završila. Ponavljam, u trošak koji će se plaćati, trošak specijalizacije, ide samo edukacija, a ne rad. Stoga smo u potpunosti uvažili
najvećim dijelom utemeljen prigovor mladih liječnika da ona vrijednost proračunske osnovice koju su vraćali za jedan mjesec ranijeg odlaska iz svoje zdravstvene ustanove, koje su se ugovorno vezali ostati, neće se vraćati. Dakle, ne ulazi rad, ulazi samo aktualni i aktivni trošak edukacije.